Top podcast. Top podcast. Top podcast. Top u Hrvatskoj se obilježava tjedan psihologije. Dobra prilika i povod za razgovor o psihologiji i evo o svemu što se tiče psihologije jer to je jedno nama vrlo važno životno područje, pa mi je drago da mi je danas ovdje u studiju profesorica, doktorica Jasminka Despot Lučanin ispred Hrvatskog psihološkog društva. Dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Koliko god da se govori o psihologiji, uvijek je premalo. Jer živimo u vremenu kad čini se da je više nego ikad potrebna e, briga o psihičkom zdravlju. Čime se bavi Hrvatsko psihološko društvo i koja je uopće ideja e, tjedna psihologija? E, dobro ste to primijetili da zapravo izazovi našem psihičkom zdravlju postaju e, sve veći s obzirom na sve ubrzani e, tempo života mogu tako reći ali s obzirom na mnoga događanja koja smo proživjeli u posljednjih e, desetak ili nešto više godina, počevši od evo, one nesretne pandemije koju svi još dobro pamtimo, preko ovih potresa koje su dijelove Hrvatske pogodili nakon toga, pa svih promjena čak do nečeg što možda djeluje banalno, ali recimo uvođenje eura, eura je za mnoge ljude predstavljalo yeah jedan izazov dakle jedan stres da ne govorimo o, o financijskim izazovima stalnima s kojima se e, populacija u našoj zemlji stalno također bori i tako dalje dakle jako je puno e, svakodnevnih situacija i brojne su promjene s kojima se ljudi moraju stalno nositi suočavati a to nije uvijek i svima lako e, dakle to je što e, ono što se odnosi na opću e, trenutnu situaciju u našoj populaciji e, što se tiče same struke e, psihologa odnosno područja psihologije dakle mi smo svi okupljeni oko hrvatskog psihološkog društva koje je zapravo jedna strukovna udruga koja e, zapravo e, je strukturirana na e, način e, da se mi e, udružujemo i djelujemo kroz stručne sekcije kojih ima dvadesetak trenutačno po područjima rada dakle to su sekcije ne znam, kolega iz područja rada, kolega iz kliničke prakse, iz obrazovnog sustava, iz pravosudnog sustava, vojnoga, sportske psihologije i tako dalje. Dakle, svih onih područja u kojima mi radimo, u kojima se zapošljavamo i u kojima pružamo usluge ljudima kojima je to potrebno. Dakle, ovo je onda dobra prilika u ovom tjednu da se ljudima približi uopće e, vaš rad i na koji način se može lakše doći do nekakve usluge psihologa. Činjenica jest da e, psihologa e, čini se ima dovoljno, ali nemamo dovoljno mogućnosti da pristupimo psiholozima, a da to nije recimo možda neki financijski udar na naš džep. Je li tako. Pa da, došli smo već do te točke da sve više kolega pruža svoje usluge putem privatne prakse, ali naravno za njihove usluge pojedinci trebaju platiti, kao i za što plaćamo i sve druge stručne osobe koje nam pružaju bilo koju uslugu, počevši od nekakvih popravaka u kućanstvu, pa do nekakvih recimo medicinskih usluga i tako dalje. Dakle sve se to danas nudi i kroz privatne firme koje posluju po tržišnim pravilima i to košta. Međutim to nije cilj. Dakle država u kojoj mi živimo još uvijek ima vrlo snažne socijalne odrednice i socijalne politike kojima nastoji cijeloj populaciji pružiti sve potrebne usluge koje se tiču njihovog zdravlja i tjelesnog zdravlja, ali i psihičkog zdravlja. Tu naša struka zapravo ima e, veliku važnost. E, mi trenutno u našoj zemlji imamo čak sedam studija psihologije, po različitim regijima u Hrvatskoj. Samo u Zagrebu postoje tri studija psihologije, postoji u Rijeci, u Zadru, u, u Osijeku i najnoviji studij koji još, mislim da nije, nema još kompletan program, tek e, se otvorio prije nekoliko godina, je u Splitu. Dakle, ne možemo reći da se ne obrazuje dovoljan broj psihologa, ali e, još nema dovoljno radnih mjesta koje bi omogućile bilo kojem građanu ove e, naše zemlje da se u datom trenutku jednostavno može javiti, najaviti i pristupiti e, psihologu. Mislite li da postoji e, mogućnost da će to biti bolje u nekako skorije vrijeme ili ćemo jednostavno biti osuđeni na to da a, ako imamo sreće da možda u nekoj tvrtki u kojoj radimo postoji neki psiholog kojem se možemo obratiti ako imamo neke neke probleme ili ćemo morati jednostavno tražiti to u privatnoj praksi a znamo da je recimo kad je u pitanju e, i usluga psihijatara što je ipak jedna stepenica dalje i isto tako je veliki problem i čak i netko tko si može priuštiti e, mora čekati na red mjesecima ili u psihologiji isto tako Upravo ste to dobro istaknuli, vrlo je slična situacija što se tiče tih čekanja, lista čekanja, što se čini nevjerojatno. Dakle, dosta, kažem sve veći broj kolega se odlučuje na rad kroz privatne prakse Međutim, većinom imaju stvarno liste čekanja, što zvuči nevjerojatno. Dakle, ako želite ozbiljno raditi s nekim klijentom, onda mu treba posvetiti vrijeme, treba raditi po svim načelima struke, po profesionalnim kriterijima i to zahtjeva vrijeme i posvećenost. Prema tome, ne možemo mijenjati kriterije na način da, ne znam, umjesto da radimo 45 ili sat vremena sa klijentom da to sad skratimo na 30 minuta. Nažalost, u sustavu zdravstva gdje se psiholozima ide preko uputnice, postoje zapravo određena očekivanja da za neke standardne usluge psiholozi zapravo e, to pružaju kroz sve kraće i kraće vrijeme e, što zapravo se kosi sa pravilima rada da. i standardima rada koji su također propisani mi imamo e, našu hrvatsku psihološku komoru koja je za svaki e, oblik našeg rada naše djelatnosti propisala standarde rada e, i norme po kojima smo mi dužni postupati dakle hoću reći način da se omogući sve većem broju zahtjeva pojedinaca za psihološkim uslugama je da ih se i zapošljava više u svim javnim državnim sustavima ali evo ta potreba se donekle zadovoljava i kroz privatne sustave usluga Postoje pokušaj, znamo da je na nacionalnoj razini u, u, u sektoru zdravstva se ponovno obnovila, obnovilo prisustvo psihologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti kroz, ne znam točno kako se zovu, ali otprilike centri za mentalno zdravlje i to je dobro. Dakle, zamišljeno je da građani bez posebne uputnice se mogu najaviti u te ustanove odnosno u te centre kako bi dobili svoje tražene usluge. Koliko je to zaživjelo u praksi, ne znam ovaj čas, ali još nije u potpunosti, ali to je svakako dobar korak. Da, da nešto se radi po tom pitanju nadamo se da će to biti bolje ali evo u situaciji smo u kojoj jesmo činjenica jest da rekli ste psihologa ima dovoljno međutim nema dovoljno prilike e, običnom čovjeku da zatraži psihološku pomoć i onda smo na neki način opet prepušteni sami sebi pa što mi možemo tu učiniti e, je li već ne znam ideja da razgovaramo sa nekim članom obitelji ili prijateljem kog smatramo stabilnijim Dobar prvi korak. Apsolutno, pa mi to svi i radimo. Da. I to je ono, ono, ono prvo za čime posižemo kad se nađemo u nekakvoj zahtjevnoj situaciji ili pred nekim problemom i nismo sigurni kako se e, odnositi prema tome, kako pristupiti jel ono što činimo dobro ili nije. Dakle, mi se obično obraćamo nekome u koga imamo povjerenje, to su najčešće nama bliske osobe, članovi obitelji, Prijatelji susjedi nekad, uz kavu smo rješavali mnoge životne drame, svi nekad u životu, dakle to je nama vrlo blizak način funkcioniranja. Međutim, što se događa? Sve manje tih povjerljivih osoba koje su na raspolaganju ljudima, opet to je posljedica današnjeg stila života. Dakle, ljudi sve više vremena oni koji rade provode na radnom mjestu, unutar obitelji i partneri, i roditelji, i djeca sve manje vremena provode zajedno. Kad se konačno nađu na okupu, svi su toliko premoreni. Djeca od zahtjeva škole, roditelji od zahtjeva posla, da imaju vrlo malo energije i vremena da razgovaraju, a osobito o tim raznoraznim teškoćama, problemima i tako dalje. Ta komunikacija također zna biti poremećena zbog svih tih okolnosti i kad se nađemo u situaciji ili da nemamo s kime riješiti neki svoj problem ili da način na koji ga pokušavamo riješiti nije zadovoljavajući, onda je dobro imati na umu da postoje stručni ljudi koji mogu biti od pomoći u tom smislu. Dakle, potražiti stručnu psihološku pomoć ne znači priznati sami sebi ili pokazati drugima da nešto s nama nije u redu, ne treba imati tu predrasudu, to jednostavno znači da mi trenutno jesmo u nekakvoj zahtjevnoj životnoj situaciji u kojoj teško možemo sami vidjeti izlaz, a netko nam stručno može pomoći u tome. Može nam pomoći da se mi jednostavno osjećamo bolje i da bolje funkcioniramo. To je poanta te lakše dostupnosti psihološke pomoći svim građanima i to je jedna od stvari e, koja polako nekako ide na bolje kod nas a to je skidanje stigme sa traženja e, psihološke ili psihijatrijske pomoći u našem društvu sigurno da je bolja situacija u urbanim sredinama ali nekako se to mijenja naročito s mlađim generacijama koje će puno puno lakše i bez tih nekih predrasuda potražiti pomoć ja bi naš razgovor završio sa jednom vrlo važnom temom koju ćemo samo okrznuti jer nemamo dovoljno vremena. Spomenuli ste užurbani način života, život se drastično promijenio u zadnjih 20. godina, to nam je svima jasno, a nekako je jako u fokusu nametnuti trend vječne mladosti, najviše ženama, a vi ste zapravo dobar dio svoje profesionalne karijere posvetili kroz znanstveni rad psihologiji starenja e, tu ste čak i angažirani na međunarodnoj razini surađujete sa svojim kolegama napisali ste i neke znanstvene radove na tu temu kako evo za kraj gledate na cijeli taj jedan dio naših života koji postaje sve dominantniji i mnogima stvara jako velik pritisak biti vječno mlad a zapravo smo dosta stara populacija. Tako je, to je taj paradoks. Dakle, mi činjenično, biološki ne možemo ostati vječno mladi. Međutim, zbog čitavog niza razloga nastala je pojava takozvanog ageizma, odnosno dobnih predrasuda. Dakle, industrijsko društvo je stare ljude, jednostavno proglasilo suvišnjima, teretom, neproduktivnima i samim time je nametnulo vrijednost mladosti, mladih ljudi koji su snažni, koji mogu dati i koji zapravo pomažu tim firmama, poslodavcima zarađivati. Naravno, to se jako mijenja s godinama. Ko prvo, ja bih se osudila reći da sve poslije ratne generacije, tu mislim na ove generacije rođene nakon Drugog svjetskog e, rata zapravo su toliko promijenile svoj stil života. E, samim time što prije svega su se više obrazovale od onih prethodnih generacija, što ste obrazovaniji, što više znate o tome kako brinuti o sebi i o svom vlastitom zdravlju, to ćete više ulagati u svoje zdravlje od mladosti. Dakle ne treba čekat starost da biste se vi počeli brinut o, o tome kako izgledate i kako se osjećate i koliko ćete doživjeti. mi starimo od mladosti zapravo. To je od, kad cijeli... smo se rodili. U, od kako smo se rodili, to je cijelo životni proces. Da. I e, ja bih rekla da su sretni oni koji dočekaju starost i koji ju prožive, znači da su stvarno iskoristili svoj cijeli životni vijek koji nam je dan. Dakle to je nešto pozitivno, ali nije svejedno Kakva će vam biti kvaliteta života u starosti. O tome trebamo voditi računa još dok smo mladi, ne po kriterijima ljepote i vječne mladosti, nego po kriterijima dobrog stanja, zdravlja i kvalitete života. Ja bih rekla da je to ono vječno da se mi i u, i u poznijim godinama možemo osjećati dobro, funkcionalno i da živimo kvalitetno, da smo zadovoljni sa svojim životom. To nam je najbolji pokazatelj. Da, zapravo u tome i je nekakav ključ potencijalne te neke e, e, uvjetno rečeno sretne starosti, ali da, sretne starosti, jer znam da se kad se čitao neka istraživanja da će malo koja e, starija osoba a da nije u teškom financijskom stanju ili teško bolesna reći da nije zadovoljna Tako. upravo zbog toga vjerojatno valjda se to mijenja nekako percepcija života pa ako već dođeš u tu neku stariju dob iznad 70-80 godina i još si funkcionalan pa valjda onda osjećaš nekako zadovoljstvo što si eto uopće došao do, do te životne dobi mnogi nažalost ne dođu Naravno. Dakle mi smo nevjerojatno prilagodljivi, ljudi su nevjerojatno prilagodljivi i to nam pomaže cijeli život da se mi zapravo nosimo sa svim izazovima i krizama i teškoćama ali smo isto tako prilagodljivi i u poznim godinama i zapravo ta kvaliteta života je isto jedan tako teško uhvatljiv pojam jer ovisi o svim tim našim, dobro ste rekli, i percepcijama i osjećajima i usporedbama sa vršnjacima i sa mlađima od nas i, i svega toga mi gradimo sliku o sebi i važno je da nam naša slika o sebi bude pozitivna, da se mi vidimo kao osobe koje su, dakle, primarno kažemo zadovoljne svojim životom naravno prilagođeno mogućnostima što isto čovjek s vremenom treba prihvatiti. Da, vi ako imate 80 neku godinu vi teško da ćete se, te, da ćete se više baviti sportom koji ste se možda aktivno bavili ranije u životu ali vi još uvijek recimo možete se baviti nordijskim hodanjem. Tako dugo dok vi možete hodati, izlaziti iz kuće, vi možete nekakvu laganu tjelesnu aktivnost upražnjavati, a čak i kad to više ne možete, vi možete unutar svog kućanstva još uvijek sebi naći niz potvrda da vi još uvijek možete nešto sami oko sebe obavljati odrađivati dakle da ste u tim okolnostima dobro dakle taj osjećaj dobrostanja dobrobiti je ono što nas nekako drži ali to je nešto što se stalno mijenja i što, što treba zapravo ljudima također pojasniti to su te promjene to ustvari čini naš razvoj kroz životni vijek Završit ćemo ovaj naš razgovor sa, u ovom pozitivnom, e, pozitivnoj atmosferi. E, možda smo nešto iz ovog i e, naučili i shvatili da nije sve u novcu, da nije sve u, u materijalnim vrijednostima, nego zapravo e, taj nekakav socijalni život, sklad u obitelji, neki međuljudski odnosi koji su kvalitetni su zapravo i temelj našeg psihičkog zdravlja. Pa evo, ako su nam već nedostupni stručnjaci, za početak poradimo na međuljudskim odnosima u svojoj okolini, već bi to moglo biti bolje. Tako je, i ako mi dopustite još samo završnu rečenicu, dakle ovo je sad 17. tjedan psihologije, dakle to se već 17 godina radi, koji mi upravo nastojimo pokazati e, e, građanima naše zemlje u cijeloj našoj zemlji, što mi sve možemo, kako im možemo olakšati život, pomoći, bilo u nekakvoj trenutnoj, akutnoj, težoj situaciji, bilo u nekakvoj dugotrajnijoj situaciji. Prisutni smo ove godine u preko 40 gradova i mjesta diljem Hrvatske sa brojnim aktivnostima, još ih nismo uspjeli niti prebrojati jer je tjedan još u tijeku. Još kolege prijavljuju što se događa. Pogledajte na e, mrežnoj stranici Hrvatskog psihološkog društva. Popisan je cijeli program, svi sadržaj u svim sredinama. Odite na neko predavanje javno, odite na neku radionicu, poslušajte što vam kolege mogu reći, kako možemo živjeti svi skupa bolje i gdje možete naći psihologe ako e, imate potrebu za njima. Hvala vam lijepa. Molim.